struggle. Tapos to what about what my privacy but ni ma cerca ni ideja o dokumentiranju priča i recepata najdražih jela izbjeglica pojavila se u Centru za mirovne studije prije više od 10 godina. Tada smo počeli razmišljati o tome kako ćemo na najkonstruktivnije načine bilježiti ljudska iskustva i priče, odnosno iskustva izbjeglica koje su otišle iz svojih domova i koji su došli danas živjeti u Hrvatsku. I htjeli smo zapravo kroz neki nama svima jako blizak način dokumentirati sjećanja na dom. I čini se da je priča oko najdraže hrane, pamćenja najdražih jela bila ta koja je najpovezivija sa obitelji, odnosno sjećanjem na ono mjesto od kuda dolazimo i od kuda smo otišli. Ali sada kolektiv okuplja 20 kuhara i oni dolaze iz različitih zemalja, od Afganistana, Iraka i Irana preko Etiopije. Imali smo čak ranije i ljude iz Sudana koji su bili s nama. Moj Indian princ Wale Shoneiki, taj princ uvijek Hrvatska, moram objasniti odakle mi taj ime. Inače, mi smo kraljevski obitelji. Došao sam, napustio sam Nigerije 2011. Znam kako, ako još ostajem u tom momentu Nigerije. Oni se zove Boko Haram. Oni u dio Nigerije kontroliraju isto kao i ISIL. Oni želi kalifata cijeli grad u sjeveru Nigerije bio musliman. Mi smo kristijani, živi u sredini musliman. Moj grad se zove Jos. Došao sam iz Nigerije preko ilegalnog način. To je jedino način ako želim preživjeti. Nisam planira Hrvatsko, nego u Italiji. S Nigerije sam imao neki papir, neki pismo od svećenik da bolje da idem u Vatikan. Tamo je, oni znaju sve što je dogodilo u Nigerije i oni su nama pomoć sa neke stvari. Taj čovjek mi vozi ne znam koliko sata, 4-5 sati najveće do blizu Zagreba. Pa mi pusti da je taj svetlo tamo do Italije, ajde, idi samo ravno. Testo pomenina. To je prije 2 godine, onako su mi zvali. Da li imate recepti, nešto koje imate u Nigerije, kako vi što vi jedite? Možemo kuhati sve ukusno i mirise, znaš, i to sam ima rekata ravno. Znam neke stvari, ali ja uvijek interesujem da idem u kuhinu, da sve probam. Šta je ovo, kako ću ovo? I tako sam naučio puno stvari kako se kuha i ja volim kuha. Zato sam ovaj napravio danas, to je hrana koja kao ima respekt. Sad radim u IT kompaniju, se zove ovdje. Oni su isto mladi ljudi iz cijeli svijeta. Imam straža 3 godine. Kad sam došao u Zagreb, bio sam u Centru za mirovne studije. Tu sam radi u javni rad 6 mjeseci. Onda sam dobio posao u Biograd na moru, kod Ante Gotovina. Onda sam sedi tamo godine. Lovim mlijeka i hranim mlijek. Pa sam sada natrag. Ja osnovao sam udrugu u pomoć Centra za mirovne studije i nekoliko volonteri. Naša udruga se zove Društvo Afrikanaca u Hrvatskoj. I baš moja ideja, ja ne mogu spavati od ideja, da možemo baviti za kulturu, da mladi ljudi upoznaju našu kulturu, kao mi koji smo došli iz drugih zemalja. I tako smo puno radili, radimo bubneve, džembe
izrada nakica, pričamo povijest Afrika i puno stvari smo radili, puno u mojoj udruga i u mojoj škola. Mislim da smo bili u 17 škola u Hrvatskoj. Od kad smo osnovali učinu, radim ja stalno. Čak ide da nas ubiti, crnac ide da nas prvi. Pa ja bih vam se htjela zahvaliti na super društvu. Bilo je jako lijepo, pjevali smo, kuhali, pravi suđe, plesali. Da, hvala vam. Nama je ovo baš bila jedna lijepa subota. Nisu sve subote ovako lijepe, iako je vani dosta ružno vrijeme i hmurno. Mi smo se ovdje zagrijali i uzbudljivo je što ćemo probati sada nigerijski kolač od graha. Zahvalim klijencu Jelini, zato što su nam napravili novo jelo i što imamo priliku da probamo to. I želim se zahvalim zato što su nam pokazali kako su sve to skuvali i... Pa, Linko, baš sam osjeća kao da sam ja odem kući kod moja mama i sestra, vidite. Inače, ovako smo stavno, nakon spreme hrana, onda mama, tata, svi sjedi i jedimo. Ose, imam ta osjeća kao da sam doma u Nigeriji. Pa mislim da je važno govoriti o vrijednostima koje imamo i ne samo načalno gledati koje su to društvene vrijednosti koje obilježavaju naše društvo, nego uopće vrijednost ljudskog života. Kakav je to svijet u kojem mi gledamo nacionalnost, narodnost, vjeroispovijest ljudi, a primjerno ne gledamo da zaštitimo ljudski život. To je svijet u kojemu nitko od nas zapravo ne želi živjeti, jer i mi možemo biti ti koji će sutra biti ugroženi od nekoga.